Ja bih rekao da smo mi prije svega sinergijska stranka. Znači, mi smo uključiva stranka. Mi smo stranka koja radi na ujedinjenju hrvatskog naroda i svih građana Republike Hrvatske na, dakle, rješavanju egzistencijalnih pitanja, na osiguranju bolje budućnosti, na izgradnji identiteta boljega života, na rješavanju pitanja nezaposlenosti, na rješavanju pitanja perspektive mladih, na rješavanju pitanja boljih plaća, na rješavanju pitanja dostojanstva umirovljenika, bolje zdravstvene zaštite, boljeg obrazovnog sustava, rješavanje pitanja u pravosuđu, a ova pitanja koja nam uporno žele nametnuti mediji u suradnji sa dvije takozvane velike stranke HDZ i SDP, nama nisu presudna pitanja. I oni bi nas stalno htjeli ukalupiti i reći vi ste ovako, vi ste onako, s kim ćete koalirati, nećemo s nikim koalirati, nije nam to prioritet. Mislim da tu postoji značajna doza svjesne namjere da se odbija ukalupiti u neki takav kalup. Gospodin Bunjac to naziva pokušajem nekog sinergijskog učinka. Nije to ništa ni strano, ni neobično, niti svojstveno u ovom trenutku i u ovom prostoru. To gledamo u Italiji, u pokretu Beppe Grilla, Movimento Cinque Stelle, to gledamo u nekim drugim državama u Europi gdje se naprosto pojavljuju, onako kako si ti nazvao na početku, antisistemske stranke, gdje građani i građanke gube vjeru u politički establishment, gdje se osjećaju izdano, prevareno, ostavljeno i gdje je lako naći put do njihovih frustracija. Odnosno, lako je naći načina da se te frustracije kanaliziraju i da ih se obraćanjem upravo tim frustracijama i tim stvarima koje ih frustriraju privuče sebi. Mislim da to Živi zid čini to dosta mudro. Prije 3 tjedna Živi zid je poslao priopćenje da Međimurje plin vjerovatno vara potrošača. Vjerovatno, takav je nalaz HERE, znači Agencije za nadzor tih energenata, i svi portali su objavili tu vijest. Međutim, danas na internetu nijedan taj članak više ne postoji. Znači, vi kad upišete u Google tražilicu, pojavit će vam se naslovi, ali kako klikate jedan po jedan, nigdje nema naših priopćenja. Tamo piše error, znači nevjerojatno, sa svih portala je skinuto priopćenje. Znači, tada je mene reći, ako su svi portale skinuli priopćenje, da li je bila neka intervencija? Ako je bila intervencija, da li su portali skidali priopćenje besplatno? Samo tako, neko ih nazove, oni miče čitave članke. Znači, postoji očigledna sumnja da im je neko rekao, gle, ako ti budeš pisao protiv nas, mi ti više nećemo davati reklame, nećemo objavljivati to i ono, oni su svi poskidali. Provjerite, imate svi mobitele u džepu, možete vrlo lako sadati. I još jednu stvar odgovorno tvrdi. A to je, da sad mene gospodin Klaruški da 100.000 kuna, da uloži u PR na način da naručene članke koje bi pozitivno pisali o Živom zidu, sutra će na barem 5 portala pisati pozitivni članci o Živom zidu. To je jedan medijski reket koji u Hrvatskoj postoji, gdje vi možete naručiti kako da se o vama piše ili se ne piše. Medije zanima, ne znam, sudi će me pisati kako se zove moj pas. Znači, to su totalne bizarnosti. I onda novinari pitaju zašto s nama ne surađujete. Zato što ne znate postaviti prava pitanja. A mediji su vas pitali što mislite o pobačaju, pa niste odgovorili. Znači, vi opet skrećete u taj ideološki. Vi ste sad skrenuli, to nije ideološki. Znači, to je pravo želje da vlastiti izgled. Ali ne mogu nama mediji nametati o čemu ćemo mi govoriti. Mi ćemo sami govoriti o temama koje mi... Kad vi budete htjeli govoriti o pobačaju, samo nemojte se isprociti. Evo, Krešo ćemo govoriti. Ja ću rado odgovoriti na to pitanje. Ako mi pitate... Ako ste spremni, evo ja vas pitam, jeste li za zabranu? Pitate mene, Branimire. Branimire, jeste li za zabranu? To je da ili ne? Reći ću što smo se moja žena i ja dočeli. Prije svega ona, ja sam samo rekao da. Znači kad smo mi stupili u vezu, ona je rekla da će roditi dijete bez obzira na sve moguće konotacije. Ja sam je pitao da li ćeš roditi ako je dijete bolesno, da je bolesno, ako pokaže ti nalazi, ja ću roditi. I to je bila naša odluka i svaka trudnoća koja se dogodila, ona je to dijete rodila i meni je to fantastično osjećaj. Znači ja osobno se slažem tom odlukom da se dijete rodi po bilo koji cijenu. Što se tiče političkog stava Živog zida,
o njemu ćemo razgovarati kada to dođe vrijeme, ali to jednostavno nije tema koja je nama prioritetna. Objasnit ćemo. Vi možete biti članica Živog zida i ako ste za pobačaj i ako ste protiv pobačaja. Ali ja pitam konkretno vas. Znači vi, pa tad sam odgovorio. Vi niste Znači odgovorili. ja sam za to da se dijete rozvodi. I nikada ne bi pristao na to da se dijete pobaci. Što znači da ste Moje za dijete zabranu pobačaja. nikada ne bi pristao. Što znači da ste za zabranu pobačaja. Ja sam za Ja sam za hetero. Znači, Ja za sam za zabranu hetero. pobačaja. Kako god. Gospodili ste nekom pravo na izbor i odlučivanje. Ok, hvala lijepo, nećemo ovo pretvarati u svjetonazorsku raspravu. Ivan Sinčić je kupio kuću. Kupio je kuću novcem kojeg je digao u Erste banci. Taj novac u Erste banci, odnosno kreditom u Erste banci je dobio, iako je prije toga sudjelovao na skupovima gdje se prosvjedovalo baš protiv Erste banke. Gospodin Bunjac je 2-3 dana prije toga rekao da ne može niko pošten u ovoj državi imati ušteđenje. Ja mislim da vas dosta precizno citiram. Ivan Sinčić imao 100.000 ušteđenog novca kojim je sudjelovao u kupnji te kuće. I sve te neke nelogičnosti koje mi novinari propitujemo upravo zato da vidimo koliko su vjerodostojni političari koji nas vode i koji pokušavaju ojačati svoju poziciju na političkoj sceni, sve te nedoumice, sva ta pitanja je kolegica iz 24 sata pokušala postaviti ta pitanja i dobiti odgovor od gospodina Sinčića. Nije joj se javljala na telefon, pa mu je poslala poruku. I gospodin Sinčić je napravio print screen te poruke i stavio je na svoj Facebook račun sa imenom i prezimenom novinarke, to se vidi gore na vrhu ekrana, i njezin broj telefona. I nahuškao je sljedbu Živog zida. Evo vidite šta nam rade, pogledajte koliko se boje nas kad nam postavljaju ovakva pitanja. To je ono što je duboko nekorektno, neodgovorno i u konačnici društveno opasno. Dakle, to su sve pitanja koja je savršeno legitimno da bilo koji novinar u Hrvatskoj tom gospodinu Sinčiću, saborskom zastupniku kojeg mi plaćamo, dakle ja plaćam tog gospodina Sinčića, kao što plaćam i vas, da mu postavimo pitanje je li to u redu, je li nije u redu, jeste li dosljedni, niste li dosljedni, što se s tim događa? Odgovor je, vi ste protiv nas. I odgovor je, dakle, na stup srama smo pribili tu novinarku sa njenim osobnim podacima i izložili smo je de facto linču. Vi kažete mediji postavlja pitanje samo vašim psima, ali se bunite kad vas se pita o kući. Dakle, vi birate koje pitanje bi mediji htjeli postaviti. Su li mediji onda opasni, potplaćeni ili su banalni? Mediji su otkrili mnoge od ovih afera kojima vi sad govorite. Mediji su otkrili Agrokor, mediji su pisali o Agrokoru i pišu dalje. Mediji su smijenili 5 ministara, 7, 10, 20. Mediji su odveli Sanadera u zatvor. Dakle, mediji jesu dijelom sudjelovani, ne svi, ali su... Mediji su stvorili Živi zid na neki Mediji način. su stvorili Živi zid. Znači, mediji stvaraju tu klimu nezadovoljstva i protiv, dakle, kad je bila Milanovićeva vlada i Sanaderova i tako dalje, to je sve izašlo jedno u medije, to mora ići u medije, kako ili ovako. Živi zid na tome parazitirao i profitirao. Što nije, ja ne kažem da to nije nevjerojatno, to je vrlo, dakle, vjerojatno. Ali da vi ne prihvaćate svoju političku ulogu, nego se postavljate u poziciju mesija i nedodirljivih, pa to je vrlo opasno. Jednostavno, Ivan Pernar je promijenio hrvatsku povijest. Ako postoji koji političar, mladi političar, koji je promijenio ovu zemlju, ovu učmalu sredinu, u kojoj je korupcija postala opće prihvaćena, a rasprodaja zemlje, se naziva investicijama, a iseljavanje mladih, rješavanjem nezaposlenosti, onda je to učinio Ivan Pernar. Ono što je on učinio 2011. godine, ono je definitivno, već sada možemo reći, jedan najveći povijesni događaj u proteklom desetljeću. I sad vi njemu tražite, ne znam, ovako, onako, mamu, zašto on nije na društvenoj mreži rekao ovo, zašto je unio jabuku u Sabor, ne znam, zašto je tajnica otišla u Irsku. Znači, to je jednostavno, kako je rekao, to je zanovijetanje. Zanovijetanje. Vi morate shvatiti da je ova zemlja uništena. Da vi, kao mladi čovjek, ništa nećete ove zemlje postići ako niste stranački podobni. Ništa. Možete jedino sad ovdje meni postavljati pitanja koja u biti ne dopiru do velikog broja ljudi. I to što se Ivan Pernar pojavio, to je za ovu zemlju bagla. A Ivan Pernar, to vam velim iz
toga što ga između ostaloga i osobno poznam već dugi niz godina, je u političkom smislu genij. Ideje koje on predlaže, budite sigurni da će ne samo zaživjeti, nego će promijeniti ovu zemlju na bolje. I mi smo samo rekli da smo za slobodu izbora. Za slobodu izbora. A to znači da onaj roditelj ili onaj roditelj koji misli da njegovo dijete je osjetljivo ili bi moglo imati neke posljedice od toga, ima pravo razgovarati s liječnikom, ima pravo dobiti punu informaciju, ima pravo na testiranje na komponente cjepiva i u konačnici ima pravo odbiti to cjepivo. Ima pravo zaraziti neko drugo dijete koje ima autoimunu bolest. Pogledajte kako je vaša izjava licemjerna. 14 članica Europske unije nema obvezno cjepivo. U svim tim državama je procijepljenost viša nego u Hrvatskoj. Više nego u Hrvatskoj. I vas sad smeta što će recimo, ne znam, ovo gospođa reći moje dijete se neće cijepiti jer se bojim za eventualno nuspojave ili neke druge stvari, ali vas ne smeta što 2 milijuna Njemaca dolazi na Jadran iz zemlje gdje cijepljenje nije obavezno. Konkretno, da li vi mislite da manjinske stranke mogu sudjelovati u raspravi o proračunu? Znači, manjinska prava se ne smiju ni na koji način ograničavati. U Živi zid su dobrodošli svi ljudi, bez obzira na svoju rasu, na svoju naciju, na svoju vjeru, na svoj spol i na svoje vrijednosno opredjeljenje. Ako Živi zid bude u mogućnosti participirati u vlasti, krenut ćemo odmah sa tim rješavanjem egzistencijalnih pitanja, znači promjena, potpuno ukidanje ovršnog zakona, deblokada građana, osporavanje vanjskog duga, povišenje mirovina za minimalno 70% odmah. Molim vas. Gledajte, gospodine Prouški, mi u petak predajemo zakon, 2 zakona. Jedan je zakon o povlaštenoj mirovini, drugi je zakon o naknadi za starost. Ako vi hoćete, sada možete dati ime, ja ćemo oba 2 zakona poslati i onda se možete smijati kad pročitate te zakone. Ja mislim da u Hrvatskoj, pogotovo kad se malo maknemo iz većih gradova, teško je dogovoriti se, teško je voditi neki suvisli politički razgovor na razini kućnog savjeta. Da se nas 5 ili 10 dogovori, hoćemo li obnoviti fasadu ili nećemo i da preuzmemo odgovornost za to. Većini ljudi koji će biti članovi tog kućnog savjeta će biti odgovoran Plenković ili Bernardić ili nemam pojma ko. To je nešto, kažem, što mi se čini da jako pojačava, podebljava perspektivu Živog zida i snagu. Dakle, mislim, ja kad čujem gospodina Bunjca kako on meni obećava da će meni život biti bolji, da će dekretom riješiti moju mirovinu i da će dekretom riješiti moju plaću, mene hvata panika. Jer ja mislim da to naprosto nije moguće. Neki režimi koji su to pokušali napraviti, imamo neku empirijsku povijest iza nas, nisu baš najbolje završili sa tim modelom koji nam se u ovom trenutku nudi. A vjerujem da velika većina ljudi u ovoj državi jedva čeka da to čuje. Neko kome je blokiran račun sa 10, 50 ili 100 tisuća kuna, pa jedva čeka da mu neko obeća da će promijeniti ovršni zakon. I veći dio tih ljudi je došao u neki problem zbog nekih objektivnih okolnosti, zbog grozne ekonomije, zbog groznog vođenja države, zbog niza nekih vanjskih još okolnosti i tako dalje. Ali neće to riješiti dugoročno ničiji problem i naprosto neće biti održiv model. Održivošću tog modela se Živi zid uopće ne zamara. Sad polako ulaze u fazu, imali su sada ovaj kongres u Lisinskom gdje su došli polako u taj trenutak da moraju početi nuditi neka rješenja, jer se sad već polako nameće pitanje, ok, vi ste antiprotivni, ali šta vi nudite? I oni sad polako počinju nuditi, ali to što nude, zadnja stvar kojom se oni opterećuju, i može im biti, sjajno im ide, ja razumijem lagodnost te pozicije, je da se opterećuju time što to zapravo znači. Oni će i dalje nastaviti govoriti ono što ljudi žele čuti, oni će i dalje jako precizno pogađati što ljude u ovoj državi muči, jako će precizno pogađati čime ih se uopće ne bi trebalo odbijati od sebe, poput abortusa, poput Josipa Broza Tita, poput još nekih drugih stvari koje jesu ili nisu nekome bitne u datom trenutku. Međutim, ja sam prilično uvjeren da Živi zid ima svijetlu budućnost, nisam siguran hoće li ikada biti u poziciji da obnašaju vlast bez sudjelovanja nekih drugih old school partija, recimo to tako, koje su same sebe dovele u ovu situaciju jer su odustale od samih sebe.